Dobar dan svima. U današnjem videu obradit ćemo lekciju 1.4 pod nazivom Prirodni cijeli i racionalni brojevi. Pa da ponovimo, dakle, prirodni brojevi koji su veći od 1, a dijeljeni su samo sa 1 ili sa samim sobom, nazivaju se prosti brojevi. Sigurno znate prvih 7 prostih brojeva, pa evo ja ću ih napisati. To su 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 i još 3, 23, 29 i 31. Ovo su prvih nekoliko prostih brojeva. Svaki se prirodni broj može na jedinstven način napisati u obliku umnoška ovih tu prostih brojeva. Pa evo možemo se dakle podsjetiti, sigurno svi znamo da je 15 jednako 3 puta 5. Kako smo zapravo do toga došli? Dakle, ako napišete broj 15, idemo ga podijeliti sa prvim prostim brojem. Prvi prost broj je broj 2. Kada ga podijelimo sa 2, dobijemo 7.5 i ne dobimo dakle prirodan broj, pa onda idemo ga dijeliti sa prvim sljedećim prostim brojem. Prvi sljedeći prosti broj je broj 3. Kada ga podijelimo sa 3, dobijemo 5. Sada ako bismo ponovo išli podijeliti sa 3, dobili bi nekakav razlomak, pa onda uzimamo sljedeći prosti broj, a to je broj 5. Dijelimo ga sa 5 i ostane nam 1. I sada je naš broj 15 jednak umnošku prostih brojeva, a to je 3 puta 5. Također, ako vas u zadatku pita koliko različitih faktora ima neki broj, recimo broj 72. Dakle, 72 rastavljamo na proste faktore. Prvo ga dijelimo sa 2. Kada podijelite 72 sa 2, dobit ćete 36. Opet probamo ga dijeliti sa 2. Kad ga podijelimo sa 2, dobivamo prirodan cijeli broj, dakle 18, može. Opet ga dijelimo sa 2, dobijemo 9. Sada ga više ne možemo dijeliti sa 2 jer bi dobili 4.5, pa uzimamo prvi sljedeći prirodni broj, prosti broj, i to je 3. Kada ga podijelimo sa 3, dobijemo 3 i opet trojku možemo podijeliti samo sa samim sobom, odnosno sa trojkom. I sada naš 72 izgleda kao umnožak na proste faktore 2 puta 2 puta 2 puta 3 puta 3. Odnosno, ako to napišemo preko potencija, to nam je 2 na treću puta 3 na kvadrat. Recimo da napišemo ovako, 2 na n-tu kao neka nepoznanica puta 3 na m-tu. Ok, i sada pošto naš n ide do 3, a m do 2, zapravo je naš n se nalazi u intervalu od 0 do 3, a naš m koji ide do 2 nalazi se u intervalu od 0 do 2. I sada kad vas u zadatku pita koliko različitih faktora ima broj 72, dakle, n nam ide od 0 do 3, to je sve ukupno 4. Dakle, imamo 0, 1, 2, 3, to je 4. I m ide od 0 do 2, to je 0, 1, 2, odnosno 3. Dakle, to je 4 puta 3 i ima 12 različitih faktora. Također, ono što bi bilo dobro za spomenuti jest što su to relativno prosti brojevi. Dakle, relativno prosti brojevi jesu brojevi koji nemaju zajedničkih dijelitelja većih od 1. Pa dakle, kada bismo tražili najveću zajedničku mjeru ili najvećeg zajedničkog dijelitelja od neka dva broja, on bi, dakle, bio jednak 1. Što to znači? Najbolje možda da pokažemo na sljedećem primjeru. Pa evo, sad malo prije napravili smo umnožak prostih brojeva od broja 72 i napisali smo da je to jednako 2 puta 2 puta 2 puta 3 puta 3. Pa evo recimo da imamo broj 15. Evo to smo isto malo prije napravili. I on je dakle jednak 3 puta 5. Pa što bi bila najveća zajednička mjera brojeva 72 i 15? Najveća zajednička mjera brojeva 72 i 15
sadrži, dakle, zajedničke proste faktore onoliko puta koliko se nalazi i u jednom i u drugom broju. Prosti faktor koji se nalazi i u jednom i u drugom broju jest broj 3. Pa je, dakle, najveća zajednička mjera od ova dva broja jednaka 3. Da ste, recimo, imali broj, nego recimo broj 30. 30 je jednak 2 puta 3 puta 5. Najveća zajednička mjera brojeva 72 i 30 bit će, to jest sadržavat će, dakle, one proste faktore onoliko puta koliko se nalazi u jednom i drugom broju, dakle zajedničke. I to su onda dvojka, evo pišemo 2, pa onda jedna trojka puta 3 i to je to. E sad, kako smo spomenuli relativno proste brojeve, sada ćemo dati primjer koji su to relativno prosti brojevi. Pa evo, relativno prosti brojevi jesu brojevi 72 i 175. Dakle, kada bismo tražili najveću zajedničku mjeru, najveća zajednička mjera brojeva 72 i 175, dobili bi sljedeće. Dakle, 72 smo rekli da je 2 na treću puta 3 na kvadrat, a 175 je jednak 5 na kvadrat puta 7. Dakle, vi kad biste ovako pogledali sad ovaj zapis i kada bi pogledali definiciju, dakle, najveće zajedničke mjere, a to je da sadrži zajedničke proste faktore. I pogledali bi da ova dva broja zapravo nemaju zajedničke proste faktore. Jer 72 ima 2 i 3, a 175 ima 5 i 7. Ali kada se sjetimo definicije relativno prostih brojeva, ona kaže, to su brojevi koji nemaju zajedničkih djelitelja većih od 1. Što bi značilo, dakle, tu možemo komotno napisati puta 1. I što sad? Sad je naša najveća zajednička mjera 1. Dakle, nije točno reći da najveća zajednička mjera ne postoji, jer brojeve 72 i 175 možemo podijeliti sa jedinicom. Prije nego odemo na zadatke, spomenut ćemo još racionalne brojeve. Dakle, da ponovimo, racionalan broj je onaj broj koji se može napisati u obliku razlomka, dakle razlomak recimo m kroz n, s time da nam m onda mora biti iz skupa cijelih brojeva, a n, odnosno nazivnik, mora biti iz skupa prirodnih brojeva. Ok, a što se tiče decimalnog prikaza racionalnog broja, dakle, svi znamo, racionalni brojevi su brojevi koji jesu periodički. Dakle, neki njihov broj se ponavlja u beskonačnost. Primjer takvog broja jest jedna sedmina. Dakle, jedna sedmina je jednaka 0,1428571428571428857 i tako u beskonačnost. Također, recimo broj 10 polovina. Dakle, po ovoj tu definiciji, brojnik moji su skupa cijelih brojeva jer je 10 cijeli broj, a nazivnik, odnosno dvojka, je iz skupa prirodnih brojeva. Dakle, ovo jest racionalan broj, a kako je onda on zapravo beskonačni periodični broj? Pa evo, 10 podijeljeno sa 2 je jednako 5, ali mi tu peticu možemo zapravo i napisati kao 4.999999999 i tako u beskonačnost. I vidimo, dakle, devetka se cijelo vrijeme ponavlja i možemo ga samo onda zaokružiti na 5. Ok, da se vratimo na ovu jednu sedminu. Dakle, jedna sedmina je jednaka 0,1428571428571428577. Ako već do sad niste primijetili, ponavljaju nam se sljedeće znamenke. Dakle, ovako, 1,4,2,8,5,7, pa onda opet 1,4,2,8,5,7. I opet 1,4,2,8,5,7 i onda bi opet slijedilo 1,4,2,8,5,7. Kako zapisujemo ovaj broj? Dakle,
stavljamo točku na početak i završetak znamenke perioda. Ovo je početak, a ovo je završetak. Te brojeve koji se ponavljaju zovemo perioda. I ona nam je, kažemo da ona je duljine 6, jer ima dakle 6 znamenki koje se ponavljaju, pa se za to kaže da ima duljinu 6. Ok, možemo krenuti dakle sa zadacima. Prvi zadatak kaže ispitaj koji su od sljedećih brojeva prosti. Prvi nam je zadan broj 237, pa ajmo za početak njega provjeriti je li taj broj prost. Što se tiče provjere brojeva, jesu li oni prosti, prvi korak vam je napraviti, to jest izračunati korijen iz tog broja. Kada izračunate korijen iz 237, dobijete da je to 15.39. I što sad to znači? To znači da vi trebate provjeriti, odnosno dijeliti taj broj sa svim prostim brojevima manjim ili jednakim od 15.39. Odnosno, to su brojevi 2, 3, 5, 7, 11 i 13. Dakle, moramo 237 podijeliti sa svim ovim brojevima da bi znali je li taj broj prost. Pa evo, kada podijelimo 237 sa 2, 237 podijeljeno sa 2 jednako je 118,5. 237 sa 3 jednako je 79. I evo ga, ovaj broj dakle nije prost, jer kada smo ga podijelili sa trojkom dobili smo cijeli broj. A definicija prostih brojeva jest da je to prirodan broj veći od 1, koji je djeljiv samo sa 1 i samim sobom. Ok, pa ajmo dalje na sljedeći broj. Sljedeći broj nam je 839. Ok, 839, opet dakle da njima nas korijen iz tog broja. Kada izračunate korijen iz tog broja, dobijete da je on jednak 28,97. I sada redom, dakle, dijelimo broj. 839 podijeljeno sa 2 je jednako 419,5. Ok, idemo dalje. Podijeljeno sa 3 je jednako 279,67. Dalje, dijelimo sa 5. Opet dobijemo nekakav decimalni, 167,8. Dijelimo dalje sa 7. Dobijemo da je jednako 119,86. Dijelimo dalje sa 11. Opet dobivamo decimalni broj 76,27. Dijelimo sa 13. Dobijemo ponovo decimalni broj 64,54. Dijelimo sa 17, dobijemo 49,35. Dalje dijelimo sa 19, opet dobijemo decimalni broj 44,16. Sljedeći prosti broj je broj 23. I kada podijelimo sa 23, dobijemo 36,48. I zadnji prosti broj s kojim ćemo dijeliti, broj 29. Kad dijelimo sa brojem 29, dobijemo da je to jednako 28,93. Zašto je ovaj tu broj bio zadnji s kojim smo dijelili? Pa zato što smo rekli, dakle, ako je korijen iz 839, 28,97, odnosno to je dakle približno jednako 29. I rekli smo, provjeravat ćemo sa svakim manjim ili jednakim prostim brojem. I to su bili dakle svi ovi. Za svako dijeljenje dobili smo decimalni broj, odnosno potvrđujemo da je broj 839 prost broj. Evo sad znate kako se to radi, ostale brojeve možete provjeriti sami. Mi ćemo ići na sljedeći zadatak.
Zadatak koji je još zanimljiv je zadatak broj 36, a on glasi: zapiši u obliku razlomka racionalne brojeve. Evo, ovaj prvi a jednak je 0,363636 i tak dalje, odnosno ponavlja se 3 i 6. Ok, pa kako ćemo sad to napisati u obliku razlomka? Dakle, 36363636 mora nam se ponavljati u beskonačnost. Pa evo, ovo je ideja za rješavanje tog zadatka. Period nam je duljine 2, pa ćemo onda cijeli izraz pomnožiti sa 100, odnosno 10 na drugu. Kada pomnožimo sa 100, dobijemo sa lijeve strane 100a jednako je, a sa desne strane dobijemo 36,3636 i tako dalje. Ok, i što smo sad dobili? Dobili smo 100a jednako 36,3636. Ova tu desna strana, to je decimalni dio, je zapravo naš zadani broj a. Pa ovo tu možemo napisati kao 100a je jednako 36 plus a. Kada a prebacimo na drugu stranu, dobijemo 100 minus a, to je 100a minus a, to je 99a, jednaka je 36. I da bismo dobili samo a, podijelimo sa 99 i dobijemo da je 36 kroz 99 jednako a. I stvarno, ako stavite u kalkulator 36 kroz 99, dobit ćete beskonačan periodični, odnosno racionalni broj. Na isti način, evo, možemo pokazati i idući zadatak, to jest primjer, recimo sa evo C. Dakle, C nam je jednak 0,13321331 i tako dalje. Sad prvo, dakle, prvi korak je odrediti periodu, odnosno koji brojevi se ponavljaju. Pa dakle, imamo 1,3,3,2, 1,3,3,2, i evo ga, ja sam primijetila, dakle, ponavljaju se ovi tu brojevi. 1,3,3,2, 1,3,3,2, i tu će onda opet ići 1,3,3,2. Dakle, naša perioda duljine je 1,2,3,4, pa ću ja se to množiti sa 10 na četvrtu. Odnosno, kad pomnožim se sa 10 na četvrtu, sa lijeve strane imam 10.000 puta C jednako je 1,3,3,2,1,3,3,2 i opet koji se ponavljaju u beskonačnost. I sada, dakle, opet primjećujete koji je u prošlom zadatku. Ovaj tu decimalni dio koji nam je ostao je zapravo naš zadani broj C. Pa napišemo sve kao 10.000 C je jednako 1,3,3,2 plus C. Kada C prebacimo sa druge strane, dobijemo 9999 jednako je 1,3,3,2. Ups, tu mi fali C. I da bi ostao samo C, moramo podijeliti sa 9999 i dobijemo da je naš C jednak 1,3,3,2 kroz 9999. I stvarno, opet, kada bi se stavili u kalkulator, dobili bi beskonačni periodični, odnosno racionalni broj. I evo, to bi bilo sve za ovaj video. Pozdrav!